Borba vijećnice gradske četvrti Novi Zagreb Istok Mirele Mikić-Muhe oko Jakuševca i dalje se nastavlja. Iako joj je Jakuševac bolna točka, Mirela je nedavno došla do saznanja koja su je donekle raščistila cijelu situaciju. Ja sam bila u krugu odlagališta pred jedno 20-ak dana i mogu vam reći da je u krugu odlagališta imamo 4 gradske tvrtke, odnosno holdingove podružnice. SGOS koji upravlja deponijem, Čistoću koja tamo ima plato za nerazvrstani glomazni otpad koji je gorio ljetos. Imate Zagrebačke ceste, odnosno njihovu drobilicu i imate Zrinjevačku kompostanu. Što se samog deponija tiče, deponij je tamo gdje jest, mi ga ne bomo makli. Ne možemo ga uzeti i odnijeti negdje drugdje. Mi njime moramo upravljati na najbolji mogući način, a to je da on što je moguće manje zagađuje okoliš. I to se radi. On je u principu kad se ploha zapuni, ona se prekriva određenim pokrivnim slojem, to se sve skupa vakumira i iz toga se izvlači odlagališni plin. Odlagališni plin će se izvlačiti još narednih 30 godina, mi tamo imamo 4 generatora za proizvodnju struje. Ono što malo ljudi zna je da u ovome trenutku jedini u Europi izvlačimo čak 80% odlagališnog plina iz otpada, ističe Muha. Iz onog smeća koji smrdi jednako tamo kao i tu na prvom kontejneru. Ljudi su se potrudili da se to radi, kažem jedini u Europi, samo zato što nigdje u Europi nema toliko svježeg smeća. Sad, ovim intenzitetom zapunjavanja od 220.000 tona godišnje, za očekivati je da će cijeli projekt, odnosno građevina, jer odlagalište je građevina, biti zapunjen kroz 4 do 5 godina. No pitanje je što nakon toga? Kompletan sustav nije dobro postavljen. Ja sam govorila već da mi imamo sustave koji su dobri, primjerice onaj na Krku, i na koji način bi to trebalo preslikati na ovaj naš veliki grad, a i postoje stručnjaci koji to znaju i mogu. Znači treba vratiti u gradsku skupštinu, napraviti nekakve javne tribine i pozvati stručnjake da se očituju i da se napravi najbolje rješenje za Zagreb, jer ovo što vidimo sigurno nije dobro, to vidimo. I zbog toga je na kraju krajeva i došlo do požara. Znači tamo se pretovario prevelika količina glomaznog otpada na taj čistoćin plato i na kraju je to planulo. Nećemo ulaziti u to za kako i zašto je planulo, ali činjenica da je tamo bilo materijala kojeg je jednostavno bilo prekomjerno. Još veći problem predstavlja smrad koji se širi s farmi domaćih životinja. Prateći zadnjih tjedan dana mjerenja sumporovodika na Jakuševačkoj postaji i sumporovog dioksida na postaji Zagreb 3, prekoračenje sumporovodika bilo je 13 ili 12 ili 13 puta u 10-ak dana. U nedjelju je izrazito smrdilo, ja sam u 6 ujutro izlazila iz stana i onda sam jednostavno oko 10 sati otišla sam na Jakuševac, napravila krug oko cijelog smetlišta, tamo nije smrdilo ništa. Kad sam se vratila u Dugave, osjetio se vrlo neugodan miris po trulim jajima, po nekakvoj mješavini tog gnoja. I ja sam jednostavno uvjerena kad bi se uspjeli barem dio tih farmi maknuti, da se smanji broj životinja i automatski s time smanji broj gnojnica koje se proizvode, da bi se smrad jako smanjio. Ljudi koji žive blizu odlagališta otpada već godinama dobivaju novčanu pomoć za umanjenu kakvoću življenja. Pored toga dobar dio istih sugrađana drži domaće životinje. Hoće li se uklanjanjem farmi dokazati da se smrad značajno smanjio ili čak nestao, pokazat će vrijeme.